Gospodine predsjedniče, temeljna ideja Europske unije bila je spriječiti budući rat u Europi i spriječiti prolijevanje krvi u Europi. No to očito vrijedi samo za bogate zemlje Zapada. Krvavi sukobi '90-ih bili su rezervirani za bivšu Jugoslaviju, jučer je to bila Ukrajina. Nadamo se da neće biti sutra. Svuda su posljedice iste. Žrtve, siromaštvo, propalo gospodarstvo i nemogućnost, nesposobnost Europske unije da to spriječi. Sjedinjene Države nam telefonom šalju poruku što misle o nama. U međuvremenu neodgovorni, beskrupulozni, zločinački diktatori koriste mehanizme i snage iz nekih tamo prošlih vremena i šalju snajperiste na svoje građane ili u drugom slučaju vojsku na Hrvatsku. U ovom smo Parlamentu govorili već o Ukrajini i pritisku Rusije na nju. Bilo je puno oštrih riječi i obećanja. I onda sam tvrdio da grube riječi treba poduprijeti politički i financijski. Trebalo je onda, treba i sada. Ukrajina definitivno ima svoje mjesto u Europi. Pomognimo im.